10. 5, 4, 3, 2, 1, teraj. 100 vidiš. Desno 0 gore na prevoju. Lijevo 1 kroz 2, lijevo 1 kroz 2. 50. Desno 0 kroz 1, možda šoder. Lijevo 1, možda šoder, u desni 1, ne haklaj. Desni 1, ne haklaj. 50, lijevo 1, ne haklaj. 70, lijevo 1 kroz 2, ne haklaj. Lijevo 1 kroz 2, ne haklaj. 30, prevoj. 80, lijevo 3, ne haklaj. 50, desno 0, prevoj. Desno 0, prevoj. 30, desno 2, dugi minus, ne haklaj. Ne haklaj, 2 minus. 50 dole, lijevo 2 dugi, možda haklaj šoder. 50, desno 0, 70, desno 0, prevoj 50, pa desno 0, haklaj šoder, 200 vidiš. Grbe, prevoj, desno 1, haklaj šoder, u lijevo 0. Desno 1, haklaj šoder, u lijevo 0. 50, desno 1, ne haklaj. Znači desno 1, ne haklaj. 50, lijevo 0, ne haklaj, 70, lijevo 0, u lijevo 1, haklaj šoder, odmah u desni 3 dole, dugi, ne haklaj. Znači desni 3 dugi, ne haklaj. Desno 0, 80, lijevo 0, gore. Desno 0, lijevo 0, gore. 50, prevoj po sredini, 100. Lijevo 0, 80, na prevoju 70, uspori tempo. Lijevo 2, zatvara, usko u 2. Odmah u desni 2 dole. Odmah u desni 2 dole. Taj desni 2 dole otvara u 1, 30, pa desno 3 usko, odmah lijevo 3. Desno 3 usko, odmah lijevo 3. 50, to je lijevo 3. 50, desno 0 kroz 1 na prevoju. Desno 0 kroz 1 na prevoju. 80, lijevo 0 kraj kuća. 50, lijevo 1, haklaj šoder. Desno 2. Lijevo 0, u desno 2. Prevoj, lijevo 0, haklaj šoder. Lijevo 0, haklaj šoder. 80 vidiš. Gore desno 0, u lijevo 1, na posredini na prevoju. Posredini na prevoju 50, lijevo 1, pazi ležeći. Pazi ležeći, lijevo 1. 50, prevoj u lijevo 1, u desno 0. Lijevo 1, u desno 0. Na prevoju desna 0. 30, desno 1, kratki šoder. Lijevo 0, sjeci, u desno 2, dugi gore. Desno 2, dugi gore. 30, u lijevo 2. 50, koči za desno 3 gore. Koči desno 3 gore. 70, desno 0. 30, lijevo 0, šoder. 50, lijevi 1, haklaj šoder, u desno 0. Lijevi 1, haklaj šoder, u desno 0. 50, prevoj desno 0, šoder odmah. Lijevo 1, haklaj šoder. Lijevo 1, haklaj šoder. 80 dole, desno 0, 100 vidiš. Gas, gas, 100 vidiš. Prevoj lijevo 0, šoder. Znači to dole je lijevo 0, šoder. 100, lijevo 1, haklaj šoder. Lijevo 1, haklaj šoder. 80, desno 1, u lijevo 1, haklaj šoder. U lijevo 1 to ide. 50, lijevo 0, šoder. 70, to je lijeva 0, 70, lijevo 1, 50 i onda desno 2 na prevoju. Desno 2 na prevoju. Pa 50, lijevo 1, haklaj šoder. 30, desno 0 dole, 200 vidiš kroz selo. I onda desno 0 vidiš do garaže. Kod garaže je lijevi 2. Lijevi 2. 80, desno 0, 70, desna 0, lijeva 0, desna 0, lijeva 0, 50, prevoj po sredini 70, pa desna 0, 200. To se ide, 200. Vidiš do vrha, koči na vrijeme, prevoj lijevo 1 dole. Desno 0, šoder u lijevi 1, haklaj šoder lijevi 1, 30, desno 3, ne haklaj. U lijevi 2, dole kroz groblje, 50, lijevo 1, možda haklaj šoder. Prevoj desno 1, lijevo 2 kod crkve. Lijevo 2 kod crkve. 30, desno 1, sjeci. 150 vidiš.
desno 0, ne haklaj, lijevo 1, ne haklaj, 50 vlažno, desno 1, odmah lijevo 1, odmah lijevo 1. 70, desno 0, 100 S vidiš i onda lijevo 0, ne haklaj. 50, desno 1, 50, lijevo 1, ne haklaj. 70, desno 2, ne haklaj, desno 2, ne haklaj. 80 vidiš, lijeva 0 gore, lijeva 0 gore, 70, lijevo 0 možda šoder, 50, desno 1, ne haklaj, tu je desno 1, ne haklaj, koči na vrijeme, desno 4, druga cesta uspori, stari asfalt. Lijevo 2 kroz 1, novi asfalt Grbe, 70, lijevo 0, u desno 1, ne haklaj. Desno 1, ne haklaj. To je opet desno 1, ne haklaj. 70, lijevo 0, u desno 0 u šumu. I lijevo 0, u desno 0, odmah lijevi 2 kroz 2, pa desni 2. Desni 2. U desni 1, dugi hupseri. Dalje. Koči malo lijevo, lijevo 2, sjeci. Još to. Dalje, lijevo, dalje. odmah desno 2. Novi asfalt. Novi asfalt. Dalje. Koči na vrijeme, koči malo. Nema novi asfalt. Ravnica desno 3. Nema tu. Desno 3 brzi minus. To. 50, lijevo 3 kratki. 50, desno 1 dugi. U lijevo 3 kratki brzi. Lijevi 3 kratki brzi. 100. Desno 0, 50, lijevo 1 u spori tempo. Lijevo 1, odmah u desno 1, haklaj šoder i odmah lijevo 3 zatvara. Znači desno 1, pa lijevo 3 zatvara. Ostani lijevo za desni 6. Ostani lijevo za desni 6. 50, lijevo 3 brzi, ne haklaj. 70, lijevo 3 zatvara u 4. Lijevo 3 zatvara u 4, 30. Desno 1 dugi, u lijevo 2 kroz 3. Desno 1 dugi, u lijevo 2 kroz 3. Lijevo 2 kroz 3 je to. U desni 2 kroz 1 dugi, ne haklaj. 80, desno 0, 200, to je desno 0, 200. Koči stari asfalt, vlažno, lijevo 3, koči. Lijevi 1, odmah u desni 2. Lijevi 1, odmah u desni 2, cilj. Bremza je znači propada do kraja, držimo i samo sjeđeš kako propada. Ovoga. Dobro, dobro. Neke nam fali tam na onem gore dijelu. Da, nema veze, koga jebe. Koga jebe, tako Sve je. gotovo. Kako nemamo bremze, moram pumpati cijelo vrijeme zapravo. Pa kaj bu sad ovdje tamo onda? Da. Morgen? Ko puničina duša. 29, to je ovaj, ne, to smo mi. Ne. 9 sekundi iza redi, 4 smo samo. Možda smo čak i bili dobri.